Kako je u prosincu prošle godine zauvijek prestala proizvodnja Land Roverovog legendarnog modela Defender, koji se proizvodio još od 1948. godine, Land Rover je taj događaj proslavio jedinstvenim, dvomiljuntnim primjerkom Defendera. Ovaj jubilarni model ručno je sastavljen i izrađen s mnoštvom obilježja ove specijalne edicije. Satenski srebrna boja upotpunjena je detaljima u crnoj boji, kao što su blatobran, prednja rešetka, retrovizori i krov. Najzanimljiviji detalj je mapa zaljeva Red Wharf, ugravirana u karoseriji i prenesena u unutrašnjost na sjedišta. Povijesno je to mjesto za Land Rover, gdje je u pijesku iscrtan dizajn prvog modela Defender. Na stražnjem dijelu je i aluminijska pločica koja uz naziv modela nosi i oznaku da se radi o dvomiljutnom primjerku. Jubilarni primjerak najpoznatijeg terenskog automobila prodan je na prestižnoj dobrotvornoj aukciji za rekordnih 400.000 funti kupcu iz Katara. Ovaj jubilarni Defender najvrijedniji je produkcijski Land Rover ikada prodan na aukciji.